Dobro večer, dobrodošli u novi magazin 1+1. Budite s nama. Sinoć smo čuli u našim informativnim emisijama da je napuknuo Šibenski most. Prije toga saznali smo da prokišnjava kupola poznate Šibenske katedrale. Sjećamo se požara robne kuće, premlaćivanja talijanskog turista i mnogobrojnih nejasnih smjena vodećih ljudi gradskih institucija. Je li Šibenik zaista najugroženiji grad u Hrvatskoj? Da li je poraz šibenskog gospodarstva iza ratne pobjede posljedica ratnih šteta, nesretne strukture gospodarstva ili teško popravljivih grešaka učinjenih u takozvanim olovnim vremenima? Sa samog gospodarskog dna Hrvatske danas nije teško zaključiti da uz sve spomenuto krivce treba tražiti i među živućim krojačima današnjice. Kroz pukotine naše indiferentnosti, naše nemoći useljavaju se oni u nas same, svrstavajući i nas među krivce. Na ruševinama stoljetnog industrijskog diva ovog dijela Dalmacije, bivše tvornice elektroda i ferolegura, kao da se vizualizira poraz šibenskog gospodarstva. Kako se osjećate sada na ovom mjestu? O tempora, o mores. A šta reći posebno, osim da otprilike kako s ovom tvornicom, tako i sa gospodarstvom ovoga grada, nažalost se dešava ono o čemu sam od samih početaka kad se počelo govoriti o mogućem zatvaranju TEF-a, govorio o tome, pretpostavljao šta će se dogoditi. Nažalost, na moju veliku žalost, to se upravo i dogodilo. Nitko od Šibenčana nije volio ovakvu vizuru svoga grada, ali nitko nije ni želio da gašenjem TEF-a po potrošenoj energiji prezaduženog giganta započne i zabrinjavajuće gašenje šibenskog gospodarstva. Nikada nisu ispunjena obećanja o otvaranju novih radnih mjesta koja su na burnim prosvjednim skupovima radnicima dali čelnici grada, županije i zainteresiranog HEP-a. Zbrinjavanje je obavljeno uglavnom odlaskom u prijevremenu mirovinu, prodajom radne knjižice za 10.000 njemačkih maraka ili upisom u registar nezaposlenih na Zavodu za zapošljavanje. Drugi šibenski industrijski gigant, tvornica lakih metala, nekada najjači gutač električne energije u nas, pogodkom projektila, ostao je bez proizvodnje primarnog aluminija, ispisavši se tim nesretnim događajem iz reda ozbiljnih potrošača energije i zabrinjavajućih zagađivača okoliša. Ovih je dana menadžment TLM-a objavio kako je dugo najavljivan spasonosni partner, ugledni švedski aluminijaš Gränges, definitivno odustao od partnerstva s TLM-om. Osim neslaganja oko strukture vlasničkih odnosa, visine investicija i plaća radnika, da li je bilo još razloga za odustajanje Gränges-a? Ja bih rekao više zbog ukupnih prilika u svijetu, kod nas, a i zbog svih negativnih napisa, to vam je sigurno. Oni su ozbiljna firma, ali su prosudili na temelju informacija iz tiska, pojedinih novinara, pa stava sindikata, da zapravo oni bi došli u sredinu koja i ne želi. Eto, tako smo se i mi novinari upisali među one koji su upropastili šibensko gospodarstvo. Sjeća čelnih ljudi u raznim segmentima života Šibenika počinje nakon temeljite ručne obrade talijanskog državljanina liječnika Ricarda Cetine, koji je potom od zadobivenih ozljeda preminuo. 7 zato zaslužnih policajaca lišena je slobode, a 3 njima nadređenih ne svojom voljom napuštaju službu u policijskoj upravi Šibenskoj. Kakve će posljedice od tog skandala imati hrvatski turizam, znaćemo dogodine. Zbog odavanja profesionalne tajne predaje liječničkih dokumenata sada već pokojnog Cetine talijanskom konzulatu, ministar zdravlja Željko Reiner smjenjuje Ivana Matića, ravnatelja Šibenske bolnice.
To kao razlog smjene ravnatelja puna 2 mjeseca poslije nesretnog događaja navodi Reiner, a dr. Matić je uvjeren kako ministar tek ostvaruje svoje na širem skupu dano obećanje da neće potvrditi ni jednog ravnatelja koji broj uposlenih nije sveo na dogovorenu mjeru. Ako u ovom posljednjem ima istine, armiji nezaposlenih Šibenčana moglo bi se pridružiti od 150 do 200 radnika Šibenske opće bolnice. Teško je u smjenama šibenskih ravnatelja i direktora pronaći neku razumnu sustavnost, neku potvrdu njihove krivnje ili nadu da će njihovim odlaskom stvari krenuti nabolje. Ni danas ravnateljica Nacionalnog parka Krka ne zna zašto je smijenjena. Zna se tek da je to odlučila vlada. Iza nje ostaje dobro uhodan posao, pametne investicije i otplaćeni krediti kao i lijepa ovogodišnja zarada parka od 9 milijuna kuna. Razloge smjenjivanju Vitomira Jurage, direktora šibenskog brodara Slobodne plovidbe, već je lakše dokučiti. Prezaduženi šibenski brodar bez potpore vlade na ime duga ostao je bez brodova i šansi za opstanak. Teško je dokučiti zašto je vlada stala iza sanacije riječkog brodara Croatia Linea, koji je po prosudbi mnogih bio u znatno težem položaju od šibenske slobodne plovidbe. Kako objasniti zašto je otpisana baš šibenska slobodna plovidba? Koji su kriteriji, to ni meni nije baš sasvim jasno. Naše poslovanje, ja mogu to slobodno reći, je tekuće poslovanje izuzetno uredno i kvalitetno. Međutim, taj dio se nije akceptirao ni uvažio. Praktički gledao se samo krajnji rezultat i iznos koji smo tražili, iako je on bio daleko manji nego što se dala Croaciji. Osnovana 1959. godine, uskoro je šibenska slobodna plovidba trebala proslaviti 40 godina od utemeljenja. No, to se, čini se, neće dogoditi. Nije da se tužimo, ali i ovo je Šibenik. Ovdje ih ima sve više. Oni novi još se uvijek srame, siromaštvo ih vrijeđa. Iza njihova mutnog pogleda još nazirete ponos koji pomalo ustupa mjesto realnosti. A realnost su i hodočašća u Zavod za zapošljavanje. Realnost su i protestni spiskovi koje, tražeći pravo na rad na ulicama Šibenika, solidarno sa nezaposlenima potpisuju i zaposleni. Ne čine to oni koji biraju posao u kraju s 11.000 nezaposlenih. Trebali bi shvatiti oni koji, zamagljujući stvarnost, prikrivaju vlastiti udjel i odgovornost za ponižavajuće stanje u kojem se danas nalazi Šibenik. Svaki Hrvat tebi kliče, ti si pravi Šibenik.